Ovo gradivo može poslužiti učenicima 7. i 8. razreda. Ok, za početak postavljamo pitanje, znači što su prilozi, čime se oni bave, koja je njihova svrha unutar rečenice. Prilozi najčešće odgovaraju na pitanja kada, kako, gdje, koliko. Prilozi opisuju neku aktivnost. Prilozi također proširuju značenje određenog. Prilozi mogu biti sačinjeni od jedne riječi ili od skupa riječi. Ovdje imamo navedena tri primjera, zapravo četiri. Prvi primjer je he walked slowly, znači kako je hodao. Ovdje prilog opisuje radnju. Drugi primjer je he works very hard. U ovoj rečenici prilog opisuje drugi prilog. Very opisuje hard. U ovom primjeru very odgovara na pitanje kako, u kojoj mjeri. I na kraju možemo vidjeti samo oblik priloga kako se može mijenjati, znači kao što sam već rekla, jedna riječ ili skup riječi. Once a week, sve to je prilog. Sada možemo pogledati kako engleski jezik kategorizira priloge. Da bismo priloge bolje razumjeli, upamtili, korisno je znati koje kategoriji pripadaju. Idemo na prvu kategoriju. To su adverbs of manner. Poznajemo li riječ manner? Odnosno manners, to zapravo znači nekakvo ponašanje, odnosno kako se osoba u određenoj situaciji ponijela, što je učinila, na koji način je nešto ispričala, napravila. Pa tako u tu kategoriju stavljamo riječi poput badly, slowly, bravely, well, odgovara na pitanje how. Dalje poznajemo adverbs of place, koje odgovara na pitanje where you do something. Gdje? Here, everywhere, down, up. Iduća kategorija je kategorija degree, odnosno stupanj, koji opisuje drugi pridjev. Very, too, enough, quite. Može opisivati zapravo i drugi prilog. Onda imamo adverbs of time, koje odgovara na pitanje when things happen. Poznamo znači određene i neodređene priloge. I kao zadnju kategoriju imamo takozvane comment adverbs. Kao što je sam naziv kategorije kaže, znači kada komentiramo ili dijelimo svoje mišljenje o određenoj situaciji. Luckily, clearly, obviously, apparently, srećom, jasno je, očito je, izgleda da, i slično. Vidjet ćete da ova podjela sa svim ostalim podjelama koje ćete još vidjeti možda nije ista, ali otprilike je slična. Podjela kao takva stvarno nije toliko bitna dokle god znate koristiti priloge ispravno. Ok, sada možemo pogledati kako tvorimo priloge. Tvorba priloga isto je podijeljena u nekoliko kategorija kako bi olakšala cijeli proces tvorbe. Pa tako imamo pridjev plus li, ali samo ako pridjev završava na konsonant ili na e. Konsonant je suglasnik. Ok, mi sad znamo da su quick, nice, stupid i useful, da su to pridjevi, a da su quickly, nicely, stupidly i usefully prilozi. A kako ćemo ih koristiti i na koje pitanja oni opet odgovaraju?
Is he quick? Is he nice? Is he stupid? Is he useful? Kakav je on? Ali, s druge strane imamo. He did it quickly. He acted nicely. He acted stupidly. Sve to odgovara na pitanje kako. Kako je on nešto učinio? Kako se ponašao? Ok, ajmo se vratiti na tvorbu. Druga kategorija je ending in y i naš y pretvara se u ly. Happy, happily, pretty, prettily, easy, easily. Treća kategorija ending in le. Le pretvara će se u ly. Possible, possibly. Comfortable, comfortably. Ovdje samo nemojte pomiješati sa prvom kategorijom gdje isto neki pridjevi mogu završavati na e, ali oni završavaju samo na e, a ne na le. Onda imamo četvrtu kategoriju, dramatic, dramatically, automatic, automatically. Ovdje zapravo samo dodajemo a, l, l, y. Ništa se ne miješaju slova. I sada dolazimo do confusing part u engleskom jeziku, kada adjectives have the same form. Fast, early, late, hard, far. U primjeru imamo razliku. I don't like early trains. Kakve vlakove ja to ne volim. A drugi primjer je I don't like getting up early. Kada? U kojem dijelu dana? Znači, druga rečenica ima prilog, a prva rečenica ima pridjev. Prilozi mogu stajati na različitim pozicijama unutar rečenice. Mogu biti na početku, na kraju, u sredini. Ali ne može svaki prilog stajati na bilo kojoj poziciji. Najčešće se prilozi nalaze na početku i na kraju rečenice. Na front position ćemo uvijek naći apparently, luckily, surprisingly. Apparently, the shop is closed. Luckily, we had taken an umbrella. Unfortunately, I crashed my new car. Znači, kada osnovnoj informaciji dodajemo još svoj dojam, stavljamo neku dodatnu vrijednost u tu rečenicu, svoju emociju i ona će uvijek doći na prvo mjesto. Na end position, na kraju rečenice, uvijek će se naći prilog manner, place and time. She answered my question quickly. Brzo je odgovorila na moje pitanje. U prijevodu ćemo najčešće stavljati priloge na početak rečenice, ali isto nije pravilo. His parents are retiring next year. Iduće godine njegovi roditelji idu u mirovinu. I speak French very badly. Jako loše govorim francuski. Jack won the tennis final because he played brilliantly. Ovo sve izgleda dosta jednostavno, pa ajmo do malo kompliciranijeg dijela. Mid position. Kod mid position moramo obraćati pozornost na to što je subjekt, što je objekt, što je predikat, odnosno glagol i koliko glagola imamo u rečenici i kakvi su ti glagoli. Prva najjednostavnija varijanta je da prilog stavljamo između subjekta i predikata. Do you ever think about moving there? He never eats fruit. He je subjekt, eats predikat, never prilog u sredini. She hardly ever goes to library. She, subjekt, goes, predikat, hardly ever, prilog.
Ako u rečenici nalazimo dva glagola. Jedan glagol može biti modalni ili pomoćni. Modalni glagol nam zapravo opisuje način vršenja neke radnje. Znači ono što trebamo, moramo, što bismo mogli. A pomoćni su be, do, have. E, ako imamo jedan od ta dva glagola i ako imamo glavni glagol, onda će naš prilog doći u sredinu. Znači između, recimo, modalnog i između glavnog glagola dolazi prilog. I can hardly understand when speak foreign language quickly. U prijevodu, teško razumijem ljude kada brzo pričaju strani jezik. Ili idući primjer. She is always late for everything. She is late i u sredini imamo always. Znači samo tražimo pomoćni glagol ili modalni glagol i za njega ćemo staviti prilog i moramo paziti da se sa druge strane nalazi glavni glagol. Na zadnjem slajdu opet sam stavila vježbu. I nadam se da će pomoći i možete isto provjeriti svoje odgovore. Nadam se da vam je ova prezentacija bila korisna. Ako ćete imati bilo kakva pitanja, slobodno se javite. Pozdrav svima. Ćao!